Zovem se Enica i pohađam osnovnu školu u svom rodnom kraju. U razredu me zovu enciklopedija. Dobila sam takav nadimak jer volim mnogo da čitam. Stalno odlazim u biblioteku i čitam, čitam, samo čitam. Sa mnom u razredu su i prijatelji pod nadimkom. Dosada, plačo, patuljak, div, spavanko, jagoda, lažov, prljavko i mnogi drugi. Zbog toga vam kažem, ne smeta mi moj nadimak enciklopedija. Čuli ste nadimke? Takva nam je atmosfera u odjeljenju. Jedni se dosađuju, drugi malo malo pa plaču, treći spavaju na času. Onog izazivaju što je nizak, ono što je stalno rumena kao jagoda, jedan stalno nešto laže, a drugi uvijek nešto prljavi mrga. I često na času razmišljam i sanjam kako bi bilo da u školi svi čitamo, čitamo, čitamo. Ja sam Enica, zvana enciklopedija. Pohađam osnovnu školu u svom rodnom kraju. Moja škola je najbolja škola na ovoj planeti. U njoj svi samo čitaju, čitaju, čitaju. Zamislite, svi samo čitaju. Čitaju i razgovaraju o pročitanim knjigama. Sa mnom u odjeljenju su i prijatelji pod nadimkom. Knjižurina, biblioteka, dvolisnica mudrac znalac brzočitač debela korica predgovor lektira i još mnogo njih drago mi je što svi u razredu imamo takve nadinke jer nam je takva atmosfera i odjeljenju svi samo čitamo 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 neko čita književnost neko čita stručnu literaturu o sportu ili tehnologiji ali svi samo čitamo čitamo i čitamo. Kad krenemo u školu, ne nosimo olovke i sveske, samo po jednu knjigu koju ćemo čitati. U cijeloj smjeni svi samo čitaju. Raduju se čitanju, razgovoru i novim knjigama. Najbrži čitači uspiju i po pet knjiga pročitati u toku jednog školskog dana. U mojoj školi nema ocjena, ali ima šešira ovi najbrži su nagrađeni. Nastavnica ima šešire koji su nagrada, jer najbrži čitači dobiju vilenjački šešir kojeg nosi u školi i svi znaju da su oni najbrži čitači. Na časovima često sjedimo u grupi i čitamo, a kad pročitamo jednu knjigu, onda međusobno razminimo knjige. I što mislite, šta onda? Onda opet čitamo, čitamo i uživamo. U mojoj školi se samo čita priče, bajke, basne, romani, izreke i mudrosti. Kad zazvoni za veliki odmor, pročitanje knjige, svi podignemo visoko uzrak i tražimo dalje s kim ćemo se mijenjati. Nudimo, prepričavamo, dočaravamo, samo čitamo, na odmoru jedemo i čitamo. Učenici na odmoru idu kroz hol, te u jednoj ruci drže sendvič a u drugoj knjigu. Jedemo i čitamo. Svi čitaju. U mojoj školi samo se čita i uživa. Čita se na času, čita se na stepenicama, Čita se u holu, čita se svugdje i svakad. Kad prođe odmor, onda šta mislite? Sjednemo i opet nastavimo čitati. Čitamo, čitamo, dok ne pročitamo. Kad pročitamo, uzmemo drugu knjigu i opet čitamo. Vjerujte, u mojoj školi svi čitaju. U mom razredu, zamislite, imaju čak četiri brza čitača. Oni pogledaju stranicu i odmah su je pročitali. Svi znaju za njih i oni su nagrađeni Vilenjačkim šeširima. Naravno, među njima i ja, Enica Enciklopedija. U mojoj školi se ne piše. Niko nema svesku niti olovku. Samo čitamo. Dok čitamo na času, imamo upaljene mobitele pored knjige i fotkamo zanimljive citate i odlomke čitamo, čitamo i kad pročitamo nešto posebno, to slikamo umjesto pisanja. Opet isto to možemo čitati kada poželimo. Svi čitaju i slikaju. Nastavnici ne brane mobitele na času, a i mi učenici to ne zloupotrebljavamo. Jednostavno slikamo odlomke iz knjiga. Mi imamo jednu Viber grupu i na kraju dana, zadnji čas u školi, aplaudujemo sve slikane citate. Umjesto zadaće, kada dođemo kući, opet čitamo citate, komentaršemo, lajkamo i šerujemo svojim prijateljima. Tu uvijek bude vrlo poučnih i zanimljivih citata ili čak cijelih pjesama. Nisam planirala, ali otkriću vam tajnu da poneki ljubavni stih ili pjesmu šerujemo na neke naše skrivene profile. Kada se zamorimo čitanjem, možemo bez problema prekinuti čas i onda se malo zabaviti. Ponekad se gađamo i avionima. Naravno, i ja, Enica Enciklopedija, ostavim knjigu. Ako nešto trebaš uzeti ili baciti u kantu, ne trebaš pitati nastavnicu. Ako te kojim slučajem zaboli leđa od sjedenja, slobodno ustaneš i odeš malo prošetati kroz školu. Ako ti je naumpala žvakača guma, staviš usta i žvaćeš bez skrivanja od nastavnice. Vjerujte, kada nekom dotuži sjediti ili čitati, jednostavno legnemo spavati na času, Sastavimo stolice i slobodno odmaramo do sljedećeg zvona. U mojoj školi možeš jesti kada god poželiš. Neka je prošao veliki odmor, ti slobodno izvadiš sok i piješ. Niko ti ne brani. Ako imaš čips ili nešto za pojesti, poslužiš se i onda opet nastaviš čitati. Uživamo, razgovaramo i čitamo. Ali ipak i dalje nastavimo čitati. Jer to volimo i u tome uživamo. Kako dijele knjige, tako dijele i slatkiše. Toliko toga pročitamo i toliko toga pojedimo. Škola je čitanje i uživanje. I kad zaspimo, sanjamo čitanje. Samo čitamo. I na javi i u snu. Može li to tako u školi? Čula sam glas nastavnice. Glasno me je dozivala jer sam se bila skro zamislila i odlutala u školu iz mojih snova. Odlutala sam u školu gdje svi samo čitaju, čitaju, čitaj čitaju. čitaju.